6 strategija, ali postoji li i 6 protumjera? Sjedinjene države pripremaju se za možda najvažniju kampanju Iranskog rata, bitku za kontrolu Hormuškog tjesnaca. Što je u pitanju? 20% svjetske nafte, stabilne potrošačke cijene i želja Trumpove administracije da izbjegne potrebu za brzim završetkom rata. Mjerilo uspjeha? Uvjeriti civilne tankere da je prolazak kroz tjesnac siguran i da je viša cijena barela nafte vrijedna truda. Danas ćemo razmotriti 6 načina na koje bi Iran mogao pokušati blokirati tjesnac. Raketama, šahed dronovima, kvadrokopterima, gliserima, pomorskim dronovima i minama. Za svaku ćemo istražiti što SAD mogu učiniti da joj se suprotstave. To će nam dati ideju na što trebamo obratiti pažnju kad bitka započne. Ali moramo započeti s pregledom izvedivosti uvjeravanja brodova da uopće plove kroz tjesnac. Općenito govoreći da, brodovi će biti voljni, sve dok vjeruju da je dovoljno sigurno to učiniti. Previše novca u igri da bi bilo drukčije. Zapravo to već vidimo. Tjesnac nije zatvoren. Zatvoren je. Oko 2 tankera i 3 teretna broda dnevno su prolazila kroz tjesnac u prva 2 tjedna rata. To je znatno manje od 50 i 45 brodova dnevno u normalnim uvjetima. Ali poanta je da postoji kretanje. Oni koji su prošli vjerojatno su imali odobrenje Irana, što je utješno, ali i dalje riskiraju da budu slučajno pogođeni. Ipak, opet, previše je novca u igri da ne preuzmu rizik ako misle da su dovoljno sigurni. Ostali brodovi čekaju pravi plan djelovanja. Osiguranje nije problem. Porasle su privatne premije, a Bijela kuća je spremna reagirati. Umjesto toga, nužni plan djelovanja prepušta se vojsci. Vidjeli smo da, kad je plan na snazi, brodovi nastavljaju s poslovanjem donekle uobičajeno. Tijekom Iransko-Iračkog rata, Iran je napadao brodove u zaljevu. SAD su intervenirale i osigurale pratnju brodovima kroz zaljev, pa je nafta nastavila teći. Danas postoje 2 prepreke na tom putu. Jedna je osigurati dovoljno brodova za pratnju. To je djelomično pitanje mobilizacije za SAD, a djelomično političko pitanje uključivanja međunarodnih partnera u operaciju. O toj temi ću raspravljati drugi put, jer je politika sada pravi nered. Druga polovica je nanijeti dovoljno štete Iranu da i pratnja i komercijalna plovila vjeruju kako je operacija dovoljno sigurna za provedbu. Više nisu 80. Tehnologija i iranske vojne prijetnje su se razvile. Stoga moramo proći kroz popis rizika. Još jedna važna stvar. USS Gerald R. Ford se povlači. Njegovo je raspoređivanje već dugo premašilo standardno trajanje za nosače zrakoplova, što je posljedica toga što je bio jedini dostupan za posjet Venezueli, a zatim jedini dostupan za povratak na Bliski istok. Njegova je posada bila iscrpljena, a njegovi su zahodi bili nepouzdani. Požar u praonici bio je posljednja kap. Poanta je da se najveći američki resurs u regiji mora vratiti u bazu na popravak. Sljedeći je George H.W. Bush, certificiran za borbu, ali njegov raspored nije jasan. To bi moglo usporiti sposobnost američke vojske da odgovori na iranske prijetnje kroz tjesnac. Pređimo na prvu prijetnju. Rakete ispaljene izravno na brod u prolazu. Ovo se čini najopasnijom mogućnošću, ali Iran će imati probleme na višoj i nižoj razini. Na višoj razini, jedan od glavnih prioriteta SAD-a od početka rata bio je smanjenje iranskih raketnih sposobnosti uništavanjem svih poznatih lansera. Čini se da je taj plan uspio. Prikaz iranskih svakodnevnih lansiranja projektila. Prvi dan gomila, zatim pad. Postavljena su pitanja. Pokušava li Iran sačuvati veliku zalihu za kasnije? I dalje vjerujem da u tome ima zrnce istine. Veći problem za Iran je što, ako ih sakrije, SAD bi ih vrlo vjerojatno mogle uništiti prije korištenja. Vjerujem da je srijeda bila poučna. Izrael je napao plinsko polje Južni Pars. Nema veze sa South Parkom.
Pitanja o strategiji Izraela ostavit ću za drugu priliku. Ali Južni Pars je vrhunski iranski gospodarski resurs, najveće nalazište prirodnog plina na svijetu. To je vrsta cilja zbog kojeg želite uzvratiti kako biste odvratili Izrael od ponovnog pokušaja. I doista, Iran je uzvratio s otprilike 30 raketa više nego inače, bez nastavka dan poslije. Žao mi je što je grafikon nejasan, ali dostupni podaci nude samo trodnevni pomični prosjek. Poanta je da Iran očito nešto zadržava u pričuvi. Samo što to nije puno. Pitanje zaliha protubrodskih projektila ostaje nejasno. Ove mete bile bi treći prioritet za Sjedinjene države nakon protuzračnih sustava i već spomenutih projektila namijenjenih za gađanje kopnenih ciljeva. CENTCOM je nedavno najavio napad na te ciljeve. Nemamo koristi od podataka o lansiranju, jer Iran još nije aktivirao taj dio ratnog napora. Na nižoj razini, njihova stvarna upotreba odmah će stvoriti problem za Iran. Rakete su jasno vidljive na radarima, a uz stalne američke patrolne zrakoplove odgovor može brzo uslijediti. Iran to suzbija postavljanjem raketnih lansera na kamione, koristeći tehniku pucaj i bježi poput HIMARS-a. Plan bolje funkcionira kad američke jedinice ne čekaju spremne zasute ih projektilima. Ovo nije situacija kao s Rusijom, koja je s druge strane bojišnice i kojoj treba vječnost da odgovori. Općenito, raketna prijetnja je nešto na što treba obratiti pažnju. Iran bi mogao kratkoročno uspjeti ispaljivanjem prije gubitka lansera. Važno je hoće li standardni presretački paketi pratećih brodova biti dovoljni. S iranske strane, pitanje je ima li beskonačno lansera. Treba istražiti i dronove Shahed. Shahedi bi trebali biti iransko čarobno rješenje za sve, pa pretpostavljam da je ovo kraj igre za Sjedinjene države. Ili slijediti rada. Znam da neki Shahedi lete na 60.000 stopa, ali vratimo se na zemlju. Čini mi se da ovu raspravu vodimo svaka 3 mjeseca, ali evo nas opet u novom kontekstu. Vidim puno rasprava na društvenim mrežama da Sjedinjene države koriste Patriot presretače vrijedne $1 milijun za obaranje Shaheda, čija je cijena u desecima tisuća. Sjedinjene države će neizbježno izgubiti ovu bitku. Sve u vezi s ovom argumentacijom je pogrešno. Sve. Zaključak je pogrešan, jer su SAD bogate, a Iran nije. Dakle, mogli biste dopustiti Iranu da prođe nekažnjeno s ogromnom razlikom u omjeru troškova ako to želite. I još uvijek biste bili u redu, čak i ako bi to bilo nevjerojatno glupo učiniti. Temeljna implikacija argumenta nije samo pogrešna, već i nemoguća. Za razliku od Trumpove izjave, SAD nemaju gotovo neograničen broj presretača. Na početku rata bilo je dostupno oko 1000 Patriot projektila. Iran ima desetke tisuća Shahed dronova. Iran je u 3 dana ispalio više Shahed dronova nego što SAD ima Patriot projektila. Čak i da je novac nebitan, matematika se ne slaže. Fizički nije bilo moguće da Sjedinjene države presretnu Shahed dronove na taj način. Najvažnije, premisa tog argumenta je pogrešna. SAD zapravo ne koriste Patriot sustave za obaranje Shahed dronova. U svakom slučaju, neredovito. Možda je nekoliko njih oboreno na taj način u hitnim situacijama, ali to su iznimke. Vidiš, Shahedi su spori i glupi, bez uvrede. Namjerno su takvi kako bi bili isplativi. Sjedinjene države su s razlogom kopirale taj dizajn. Ipak, budući da su Shahedi spori i glupi, možete jednostavno poslati F-35 da ih presretnu. To bi gotovo sigurno bio dio američke strategije pratnje, kao što je dosad bio dio strategije presretanja Shaheda. A postoje i druge opcije koje su još jeftinije i mogu duže kružiti na nebu. Raspravu o toj platformi ostavimo za drugu priliku. To je tek početak problema Irana ako upotrebi Shahede. Standardni Shahedi koriste GPS navođenje, ali nisu precizni ni s točnim koordinatama. Brodovi su pokretne mete. Vrlo je vjerojatno da bi pratnja putovala drugom stranom tjesnaca. Iako bi Iran lansirao Shahed s obale, trebalo bi mu 12 minuta da prijeđe najužu točku tjesnaca.
Sretno s pogađanjem položaja broda za 12 minuta. Šahedi će tijekom prelaska biti ometani. Standardno rješenje je uključiti UI navigaciju koja uspoređuje teren. To bolje funkcionira kad postoji stvarni teren, a ne samo voda. UI navođenje može pomoći pri zahvaćanju plovila nakon što ga GPS dovede blizu cilja. Jedno je otvoreno pitanje, koliko Rusija, koja radi na tome, uzvraća pomoć Iranu. Šahedi su i dalje spori i laki ciljevi za zračne pratnje koje vjerojatno patroliraju tjesnacem. Iran bi bolje učinio da čuva šahede za rojeve, napade na kopnene ciljeve. Zato ovo nije razlog za zabrinutost. Što je s drugom vrstom drona? Dobri stari kvadkopter. Na papiru bi ovo moglo funkcionirati, iako ne nanose toliku štetu kao šahed. Znamo da je Ukrajina ili netko drugi tko zna učinio to s nekoliko ciljeva ruske flote u sjeni. Glavna razlika bit će američki pratnja. Ruska mornarica nema brod za praćenje svakog člana svoje sjene flote. Zaljev je dovoljno malen da SAD mogu lako osigurati pratnju za sve. To je dobra vijest za SAD, jer je ometanje ovdje vjerojatno dovoljno za neutraliziranje kvadkoptera. Uobičajena kopnena strategija protiv ometača ili sustava za lažiranje GPS-a je slanje dronova s optičkim vlaknima za prvi udar na cilj. To neće raditi na moru jer su udaljenosti prevelike za kablove. Dodao bih da ima puno prostora za inovacije u ovom području, stoga nemojte otpisivati kvadkoptere. Nemojte misliti da će ovo biti kao ukrajinsko bojište. Što se tiče morskih vektora, što je s gliserima? Postoji percepcija da je ovo temeljna slabost ne samo tankera, već i same američke mornarice. Primjer je incident s američkim brodom USS Cole. Brzi čamac probio je bok broda Cole. Poginulo je 17 ljudi. Hormuški tjesnac bi bio izložen napadima. Ali nemojmo izvlačiti vojne strategije iz jednog incidenta koji se dogodio prije četvrt stoljeća. Brod Cole pogođen je jer je američka mornarica imala stroga pravila, a posada je dopustila gliseru da se previše približi. Nakon incidenta, američka mornarica je ažurirala pravila borbenog djelovanja. U borbenoj zoni svaki gliser koji priđe konvoju smatrat će se neprijateljem. Roj može biti brz, ali neće nadmašiti oružje. SAD su rasporedile A-10 Warthogove za zračne napade na glisere. Ako moderni problemi zahtijevaju moderna rješenja, onda drevni problemi zahtijevaju drevna i isplativija rješenja. Gliseri su stoga nisko na hijerarhiji opasnosti. Vratimo se dronovima i smjestimo ih u ili ispod oceana. U oceanu to opet počinje zvučati vrlo slično gliserima. Sve što se približi, odmah bi bilo napadnuto. Ovdje je rojenje dronova bolja ideja od rojenja glisera. To bi dovelo do mnogo mrtvih operativaca. Prva opcija bi možda rezultirala s puno izgubljene opreme, ali možda bi jedan uspio probiti i nanijeti značajnu štetu. Podvodni dronovi su veća briga i moramo se držati dronova dok idemo pod vodu, jer SAD tvrde da su uništile cijelu iransku tradicionalnu flotu podmornica. Morate se nadati da Sona radi i prihvatiti veću cijenu po presretaču. Ako uzmete te čimbenike u obzir, možda ćete izbjeći sudbinu ruskih plovila. Ovo je još jedno područje gdje je iranski kapacitet nejasan. Ukrajini su za razvoj ove tehnologije trebale godine. Ako se Iran nije pripremao još 2023. neće sada razviti tu sposobnost. Posljednje su mine. Raspravljali smo o praktičnom problemu s kojim se Iran suočava ako to učini. A također smo razgovarali o tome kako su Sjedinjene Države nakon završetka hladnog rata zapustile svoje kapacitete za razminiranje. Ako Iran postavi minsko polje, prvo biste morali poslati minolovce prije nastavka s konvojem. Teheran to mora imati na umu želi li zaustaviti proces. Tada bismo imali neugodno razdoblje u kojem Sjedinjene Države pokušavaju rasporediti sredstva za razminiranje koja posjeduju, nadajući se da su brzo uništile iranske minopolagače kako bi spriječile da ovo postane veći problem.
Ili nastane veći problem, pa jedemo kokice i gledamo kakve ustupke Europa može dobiti od Bijele kuće za pomoć. Ne smatram da je ovo veliki problem za tankere kad su u konvoju. Znati će hoće li biti sigurno prijeći ili ne. Neće biti kockanje, kao pokušaj prolaska kroz tjesnac u prisutnosti ostalih 5 problema. To bi moglo na neodređeno odgoditi proces. Ne morate dugo čekati na moj sljedeći video. Prije par dana snimio sam pitanja i odgovore na Lines on Maps Extra. Pogledajte ga ovdje. Ako vam se svidio video, lajkajte, podijelite i pretplatite se. Vidimo se sljedeći put. Čuvajte se.